Moram reći da mi i preko našeg odbora pri Županijskoj skupštini na čelu sa gospodinom Jozom Vidićem aktivno sudjelujemo i u okvirima financijskih mogućnosti za njihove aktivnosti koje provode gore, jer treba pomoći tim ljudima. Oni, vidjet ćete, čućete od njih, još uvijek trebaju našu pomoć da bi opstali, da bi živjeli, da bi funkcionirali i pronosili svoju kulturnu baštinu ne samo u Vojvodini, u Bačkoj, nego i diljem naše Hrvatske, tako da ćemo i daljnju i još tješnju suradnju raditi. Nadam se vrlo skorom posjetu jedne delegacije Splitsko-dalmatinske županije, negdje već početkom kolovoza u Knjima gore, ali i nedavno su bila jedna delegacija, tako da ta suradnja će uistinu bila je i biti će još tješnja na zadovoljstvo tih ljudi. Njima od srca jedno veliko, iskreno i toplo ljudsko hvala. Mi smo htjeli u programima pokazati kako smo mi živa zajednica usprkos brojnim izazovima opstali u čuvanju naše kulture, našeg bunjevačkog govora, hrvatskog jezika, kako nas nijedan izazov ne može slomiti, ali u svemu ovome potrebna je vaša potpora, u čemu vidimo veliku potporu upravo navedenih iz Splita, grada, županije, Hrvatske matice iseljenika. Ta naša zahvalnost ide zato što su nam otvorena vrata kako do sad u onoj prethodnoj suradnji, tako i onome što će se događati već ove godine, kako na Dužijanci u Subotici, tako i u jesen na danima Hrvatske knjige i riječi i nadamo se u sljedećim programima koji nas očekuju u suradnji s ovom županijom i gradom. Hvala svim medijima koji su nas pratili, jer moram vam reći, mi nismo, iako smo jednako bogati na našu baštinu, ponosni na našu baštinu i to jednako bogatstvo pokazujemo i u Vojvodini, u Srbiji. Nažalost, mediji nas manje prate. Mislim da su dani bunjevačkih Hrvata u Splitsko-dalmatinskoj županiji i gradu Splitu nešto jedinstveno i nešto posebno. Evo, nekoliko dana smo ovdje gosti, imali smo već nekoliko i nastupa i manifestacija i zaista je bilo emotivno slušati ljude koji su došli ispratiti naše programe. Ljudi su nam prilazili, bilo im je drago što smo došli i ono što smo čuli, rečenica koju smo čuli, dobrodošli kući. I mi se zaista tako i osjećamo kao da smo se posle 400 godina vratili kući i nadamo se da su ovi dani bunjevačkih Hrvata u Splitsko-dalmatinskoj županiji samo početak dobre suradnje, da će biti novih programa. Država Hrvatska prepoznala je hrvatsku nacionalnu manjinu u Srbiji, zaista podupire nas na različite načine. Župan je pomenuo kapitalni projekt Vlade Republike Hrvatske. Uz Maticu u tijeku su još 2 kapitalna projekta. Zatim imamo projekte prekogranične suradnje koje realiziramo preko Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Evropske unije. Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske ove godine prvi puta je dodijelio i stipendije za Hrvate koji studiraju na sveučilištima u Srbiji, ali od te financijske potpore svakako je nama značajno to što mi u svakom trenutku znamo da možemo računati da državu Hrvatsku, da Republika Hrvatska stoji iza svoje hrvatske nacionalne manjine u Srbiji. Naime, Hrvati, Bunjevci kao sastavni dio hrvatskog naroda, ova njihova grana je grana koja je proistekla odavde s prostora Dalmatinske Zagore i Zapadne Hercegovine. Upravo na taj način, simbolično, oni su se vratili kući. I mi ovdje zapravo želimo svi skupa dobrodošlicu. Zahvaljujem još jedan put i Splitsko-dalmatinskoj županiji, gradu Splitu i gradu Kaštelima, kao i drugim suorganizatorima u realizaciji ovoga programa. Taj identitet kojeg oni baštine jest sam po sebi izazovan, jer ga zapravo žive u prostorima gdje ga možda baš nije tako jednostavno živjeti. Ta živa baština koju oni ovdje nama danas prezentiraju, koju možemo čuti, vidjeti i osjetiti, oplemenila je svih ovih dana i stanovnike Splitsko-dalmatinske županije. A ja uistinu vjerujem da ćemo kroz ovu manifestaciju, kao i u njenim nastavcima, jer zapravo hrvatska nacionalna manjina živi u 12 europskih zemalja, moći na jedan način komplementarno doživjeti ono što oni jesu. A to je zapravo da traže izvorište u svojoj izvornoj domovini, koja ih evo na jedan način simbolično širi ruke i želi im kazati: dite moje, dobrodošlo kući.